od Daytonskog sporazuma, pa najbitnija godina prva bila 2006. kada su naši zastupnici u državnom parlamentu spriječili da tako se izrazi nakaradne ustavne promjene s kojim se zabetoniralo dvoentitetsko rješenje BiH. S time se dičimo i time se ponosimo. Pored toga, druga bitna stavka gdje je 90. dala svoje obilježje, ja bih rekao 2010. godina, kada smo odbili sudjelovanje u platformaškoj vladi i nepoštivanje volje hrvatskog naroda. A treća je, možemo reći nedavno, i po meni najdraža, kada smo hrvatskom narodu omogućili da ima pravo izbora i da smo donijeli politički pluralizam na ovu političku scenu što se tiče Hrvata. Tam je najdraža, da pokažemo da jedna stranka nema ekskluzivno pravo da stupati hrvatske interese, nego to ima i drugi, i vjerujem da ćemo puno bolje to pokazati nego oni. Zahvaljujem se našem domaćinu, predsjedniku općinskog odbora HDZ-a 1990 Ljubuški i svim članovima općinskog odbora, svim kandidatkinjama i kandidatima koji je večeras ovdje, vidim značajan broj iz čitave ove županije, ali iz Hercegovačko-neretvanske, evo vidimo iz Herceg-bosanske, i jako mi je drago da ovu tribinu u ovoj prekrasnoj gradskoj vijećnici otvaramo u jednom zajedništvu stranačkom u širem prostoru. Sve vas još jednom pozdravljam. Sve vas koji ste večeras u ovom toplom i spadnom vremenu odvojili vrijeme i došli čuti naše poruke, ali isto tako i uvodu želim jasno reći, nakon mog izlaganja slobodno možete ili mene pitati ili komentirati ili bilo kakvu drugu vrstu, naravno, demokratske reakcije. Mi želimo biti otvoreni, mi želimo biti otvoreni za svakog čovjeka, za svoj narod, za ovu zemlju. Mi se ne želimo skrivati ni za čega, želimo jasno poručivati, politički misliti i djelovati, ali isto tako želimo slušati i biti u funkciji svog naroda i ovog prostora. Znači, temeljno određenje programske ove stranke jeste borba i za nacionalnu i za osobnu slobodu. I ti ciljevi možemo svi zajedno danas konstatirati u sve napore, stradanja i žrtve koje podnio hrvatski narod i ovaj čovjek i u Republici Hrvatskoj na prostorima Bosne i Hercegovine. Kad su u pitanju prostori Bosne i Hercegovine, hrvatski narod, ali svaki čovjek u ovoj zemlji, moramo danas jasno reći, nisu ostvareni. To je naša zadaća. Zadaća je da mi budemo na razini povijesne odgovornosti, ali isto tako zadaća je da mi otvorimo prostor da dođu bolji od nas ako te ciljeve mi ne budemo realizirali. Zašto smo odabrali ovu temu i ovaj naziv? Više je razloga, a ja ću navesti samo nekolicinu. Europska budućnost Bosne i Hercegovine i Hrvati kao ključ rješenja je duboko promišljen naziv ove tribine. Prvi razlog je zato što sada, kao nikad agresivnije od Daytona do danas, ovdje se želi poslati poruka da, kao što je nemoguća Ukrajina, kao što neki sad pokušavaju u europskom smislu, da je nemoguća i europska Bosna. A to podrazumijeva dalju destrukciju ovog prostora na način da procese vode Sarajevo, u političkom smislu govorim, ili Banja Luka u političkom smislu, bez ozbiljno i trajno riješenog hrvatskog pitanja na način da političke elite koje pretendiraju da predstavljaju hrvatski narod žele na neki način zadržavanje svoje moći i odnosa graditi, gradeći odnose sa Sarajevom, odnosno Banja Lukom, a ne sa suštinskim zahtjevom da se Hrvati kao centralno pitanje budućnost ove zemlje kroz ustavnu i stvarnu reformu riješe i tretiraju na način da su stvarno ključ rješenja, a ne problemi narod koji treba dalje politički marginalizirati. Zašto Europa? Europa zato, a evo vi ste Ljubušaci, a svi vi u ovoj
prelijepoj zapadnoj Hercegovini, tu par stotina metara od europske granice. I prošlo je nešto više od godinu dana, od kad je za svakog nas Hrvata, s ponosom možemo reći Hrvatska, ušla kao punopravna članica u društvo te superiorne globalne integracije u sve njene slabosti. I kada ne samo da je Hrvatska ušla, nego je Europa tu došla do naše granice, zagrlila nas, kako ja to često kažem. Ali nažalost, ne samo drugi koji nemaju taj osjećaj pripadnosti europskom zapadnom krugu, nego po meni i hrvatske političke i sve druge strukture, nisu u dovoljnoj mjeri prepoznale tu stratešku i povijesnu dimenziju značaja dolaska Europe na ovaj granicu. I koliko god mnogi pokušavali dovesti u pitanje mogućnost europskog puta Bosne i Hercegovine, ja odgovorno tvrdim, kao predsjednik ove stranke, kao njen kandidat za hrvatskog člana predsjedništva, kao čovjek koji je od 1992. sudjelovao od utemeljenja Herceg Bosne po svim ratnim i poratnim fazama, svim rasmetima, odnosa na ovim prostorima, da nema alternative ozbiljne, zdrave, osim europskoj budućnosti ove zemlje i trajnom i stabilnom rješavanju nacionalnog pitanja u cjelini, a Hrvati su tu prioritet, jer Dayton je donio i ne treba vas podsjećati, jer svi to dobro znate, ali moram još jednom jasno reći, neodrživu dvojentitetsku strukturu koja ovu državu, državu tri naroda i svih njenih građana, rješava kroz dva entiteta, od kojih je jedan de facto država u državi, Republika Srpska, a Federacija Bosne i Hercegovine koja je nastala godinu dana prije Daytona, Washingtonskim sporazumom kao preduvjet postizanja ukupnog mirovnog sporazuma u kontekstu i mogućeg i nužnog konfederalnog odnosa tada sa Republikom Hrvatskom od strane bošnjačkih političkih elita želi se pretvoriti u entitet sa njihovom potpunom dominacijom u svakom pogledu. E gdje je tu hrvatska politika i u službenoj Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, to je temeljno pitanje. I dok drugi poručuju da je nemoguća i da se Hrvati trebaju ili asimilirati ili seliti, naša je poruka, Hrvati će biti ključ rješenja za ovu zemlju, već nakon novih izbora, i vidite da se pokreće jedna diplomatska ofenziva od Washingtona do Berlina, i da ne bi puno pričao ni o 90-ki, ni onome što sam ja kao predsjednik stranke radio, mogu samo citirati Joea Folija, ključnog čovjeka koji radi za Hrvatsku Američku federalnu asocijaciju, najveću organizaciju Hrvata u Americi, s kojim sam prilikom posjete od prije dva mjeseca dogovorio iskrenu suradnju i podršku, koji je rekao da je ključni razlog za pokretanje inicijative u Američkom kongresu bilo na izvjestan način i moje predavanje Institutu za mir, gostovanje 7 dana i na Američkoj asocijaciji Hrvata i kongresu u Washingtonu. I ja vjerujem da postoje zdrave snage i u Sjedinjenim Američkim Državama i u Europskoj Uniji, poglavito u Njemačkoj, koji neće dopustiti ovdje da sve ono što je uloženo u postizanje mira i zaustavljanje strahovitih stradanja svih ljudi ovdje, da bude devastirano porukom da će neko odcijepiti jedan dio Bosne i Hercegovine na način kako je to bilo zamišljeno projektom Velike Srbije, ili dominirati neprincipijelnu prostoru federacije kao što je to bilo zamišljeno kroz koncept građanske države. Zato je naša šansa da ne pobjegnemo od odgovornosti za ovaj povijesni trenutak. Da ne držimo svijeću i ne budemo smokvi list politici koja 20 godina obećava da će to riješiti, a ne riješi. I koja svoj opstanak na vlasti pokušava rješavati prividnim zaklanjanjem i stvaranjem privida o jedinstvu, dok za to vrijeme ruše sve oko sebe u prostoru, sve ono što je se usudilo i usuđuje se misliti svojom glavom i ne otpasti po tu vrstu borba. To je naša gospodo odgovornost. To je misija HDZ-a.
završim što se tiče HNS-a. Mi ostajemo dakle dosljedni nužnosti njegove reforme, njegove institucionalizacije i sprječavanju njegove zlouporabe i mi ćemo djelovati i mi jesmo i dalje članica HNS-a i niko nije nikad donio odluku konsenzusom, a tako se donose odluke da postoji jedna lista HNS-a. Sve drugo je manipulacija, ovo što danas vidite ću. I mi smo kandidati HNS-a. Ali istinskog HNS-a. I tako ćemo se postaviti. Što se tiče projekcija i raspleta, ja sam čvrsto uvjeren da bez obzira na zamor i Europske unije, proces proširenja koji je sa sada završen ulaskom Hrvatske kao 28. punopravne članice, građani Europske unije, porezni obveznici platili su ogromnu cijenu. To je ogromna cijena koštanja procesa proširenja, svi ti fondovi, svi ti kriteriji i sigurno da su oni i zamorni i umorni od Balkana, od ovakve balkanske politike, od nekredibilnosti, od lažnih obećanja, dati rokova, propuštanja i sigurno da im nije jednostavno sad vjerovati da može doći do promjene i da će tu nakon listopada doći ljudi koji će malo drugačije, evo neću nikakve druge velike riječi koristiti, malo drugačije i odgovornije voditi ovaj proces. I neće se oni angažirati ako mi ne budemo zaslužili dosljedni. I prvo kao politika. Ne trebamo slati iluzije. Znači mi moramo pokazati da zaslužujemo potporu, da ćemo raditi bolju politiku i onda u tom jednoj sinergiji napraviti nešto za ovaj prostor za sobom. Podsjetit ću vas. Samo zbog izostajanja dogovora u presudi Europskog suda za ljudska prava Bosna i Hercegovina u 11. mjestu izgubila 50 miliona eura. Počeli su na Kosovo. Sada od 2014. do 2020. za Bosnu i Hercegovinu kroz IPA 2 strukturalne fondove predviđeno je 700 miliona eura. Ako se ovako nastavi, i to će nažalost biti. Ali ja ne želim da mi budemo odgovorni za to. Mi želimo jasno reći ko je odgovor. Postoje opcije koje nisu htjele dogovor, jer taj dogovor podrazumijeva da mi stanemo na europske tražice i da više nema nepotizma, zapošljavanja po podobnosti, dobivanja tendera zahvaljujući reketu plaćanju, nego po kriterijima i kvaliteti. Hoćemo li ići tim smjerom jer ćemo se prilagođavati ovoj agoniji da bi preživjeli. Mi nemamo izbora. Mi moramo ići ovim pozitivnim smjerom. Moramo vratiti poštovanje prvo u politiku, a onda samo poštovanje hrvatskom narodu na bosansko-hercegovačkoj i evropskoj političkoj sceni. I ja sam uvjeren na to poštovanje. Poglavito u federaciji, da je proces razvlašćivanja županija kontinuiran i da je u dužem vremenskom periodu nazočan. I kao tendencija, ali ne samo kao tendencija, to se sad pokušava pretvoriti u politički projekat s porukom, pa evo takve su županije neodržive, treba juke. Naša poruka je, i to smo jasno rekli, mi smo za federalni koncept uređenja Bosne i Hercegovine. Ali ne samo federaciji, koja već u imenu ima federacija Bosne i Hercegovine, sastavljena od 10 županija i kantona, nego za integralno promatranje Bosne i Hercegovine. Naravno, prvi korak može biti reforma federacije. I treba, jer je ona crna rupa postati. Ne samo za Hrvate, ona ukupno generira ogromnu javnu potrošnju, ne pokreće resurse, 65% nezaposlenih, a njih je 600.000, su mlađi od 28 godina. Pa stalni je pritisak, evo i na nas opravdani, da ove mlade, obrazovane ljude, magistre, stavljamo negdje u funkciju. Gdje ćemo ih staviti ako ne oslobodimo resurse, ne pokrenemo investicijski ciklus i ne dovedemo ovdje strani kapital? Kako ćemo ga dovesti s ovom politikom koja neće i ne želi tu vrstu interakcije sa međunarodnim kvalitetnim standardima i pristupima. Želim bih nas pozvati sve skupa
na tu vrstu razboritosti, strpljenja, rekao bi i trpeljivosti. Nije nekad lako toliku količinu neistina, inženjeringa, manipulacije podnositi na dnevnoj osnovi, a znate da radite ispravnu stvar i znate da je to jedino što vas mora vezati i motivirati. Ali isto tako, kad ja vidim vas danas ovdje, ali ne samo ovdje, kad vidim ovo ozračje, kad vidim ovo ozbiljnost, kad vidim tu vrstu pozornosti, mogu samo reći hvala vam, ponosan sam što smo sudionici jednog političkog projekta koji neće izdati, ali koji neće šutiti. Ali koji će raditi i odgovorno raditi da bude dobro. Zato mi ne želimo biti uvijek u poziciji odgovora. Jer kad ste odgovor, a treba odgovor, uvijek morate imati odgovor na nešto. Ali ne možete uvijek biti samo odgovor na nečije inicijative. Morate jednom doći u situaciju da drugi počnu odgovarati na naše inicijative. E to smo napravili i to je sada HDZ 1990. Hvala vam lijepo.